Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu epizodu Zicera. U današnjoj epizodi pričamo s trenerima dva jesenska prvaka. Velik korak prema plasmanu u drugu ligu u jesenskom dijelu sezone napravili su zaprešički rukometaši, dok se nakon također odlične jeseni plasmanu u treću ligu nadaju nogometaši Save Strmec. Iza zaprešičkih rukometaša odličan je jesenski dio sezone. Pred svojim protivnicima u skupini B treće Hrvatske rukometne lige Središte ostvarili su već značajnu bodovnu prednost, no u nastavku prvenstva tek ih čekaju teške utakmice u Ligi za prvaka. Trener Zaprešića Igor Požeg za nas je prokomentirao dosadašnji dio sezone i daljnja očekivanja, a razgovoru se pridružio i bivši igrač Zaprešića, danas Maribora, Jan Kovačec. Zaprešički rukometaši pokazali su u jesenskom dijelu sezone da s pravom ciljaju na prvo mjesto i plasman u drugu ligu, jer su u dosad odigranih 13 kola ostvarili 12 pobjeda uz jedan neodlučeni rezultat. Sezona je počela, ajmo reći, bili smo kompletni, novi igrači su došli, trebalo je igrati ekipu. Krenuli smo dobro u sezonu, pripreme su odrađene kvalitetno. Ne želim reći najbolje, ali kvalitetno, koliko su igrači bili u startu mogućnosti dolaziti i zbog posla i zbog svega. Kada smo ustabilili broj treninga i dogovorili se s igračima da još sa sobom odrade neke stvari, krenulo prvenstvo. Dobre utakmice su igrale u startu, prve tri kola su nam bile odmah tri najjače utakmice. Nažalost, već u drugom kolu, ja kao trener sam morao biti doma, tako da bez mene te dvije utakmice su odradili jako dobro. Znači, u prva tri kola smo jako dobro postavili svoj cilj. Nakon toga dolazili su lakše utakmice, ali mi smo se na tim lakšim utakmicama dizali cijelo vrijeme kroz sezonu, da bi došli pred kraj sezone gdje smo protiv opet tih 3-4 ekipe odigrali vrhunski obranu, vrhunski napad, gdje smo dolazili do lakih golova. Tako da mislim da smo cijelu sezonu na nekih, ajmo reći, nekoj četvorki od 1 do 5. Mislim da još možemo dignuti se i u fazi obrane i u fazi napada. To se nadam da će se i desiti kad uđemo u Ligu za prvaka, da tamo nas čeka još 8 jakih utakmica. Ove godine po prvi put će se u trećoj Hrvatskoj rukometnoj ligi Središte igrati Liga za prvaka, a sustav natjecanja je nikad viđen do sad. Ove godine, znači, na upravnom odboru HRS-a je odlučeno da više neće biti županijske lige i da će svi klubovi koji žele se natjecati u trećoj ligi da se mogu prijaviti. Prijavili su se, ukupno se prijavilo 21 klub. Prijašnjih godina u biti bilo je nekih između 14 i 16 klubova. Zadnje dvije su bile 15 i kako ne bi onda se moglo odigravati nekih 40 kola, to je preduga sezona bi bila, odlučeno je da se napravi dvije skupine. Nažalost, neparni broj, pa jedna skupina broji 10 klubova, jedna skupina 11 klubova. Igra se dvokružno normalno i 4 najbolje ekipe svake grupe ide u Ligu za prvaka, gdje prenose bodove sa međusobnog omjera iz tri ekipe koje idu još sa njima gore. Znači, mi smo trenutno na 10 bodova, u trenutnoj fazi koji jesmo na tablici, trenutno prenosimo 10 bodova. U onoj skupini, vidit ćemo, ima još dosta utakmica, oni neki kolo dva kasne za nama ili ih je manje, u nas ima malo više kola, ali opet to nas ne štedi, tako da krajem trećeg mjeseca počinje ta Liga za prvaka. Znači, igramo sa 4 kluba iz grupe A i, znači, igramo domaće, isto se igra dvokružno. I onda kad se to završava krajem petog mjeseca se odlučuje ko ide u drugu ligu. Trener ističe napad kao glavni forte ove momčadi, dok se na obrani još može dosta raditi. Da je dobar napad. Svaki put vidi se i po rezultatima da možemo doći do laganih golova, da puno zabijamo. Minus obrana, trenutno obrana, gdje moramo se ojačiti, osnažiti i da kao ekipa još više igramo. To smo pokazali protiv ekipe Rekreativca, gdje smo kao ekipa smo ginuli jedni za druge i stvarno takvu ekipu očekujem na svakoj utakmici kasnije. Tako da mislim da u napadu i nekoj individualnosti igrača smo na vrhunskoj razini, ajmo reći, nije vrhunskoj za ovu ligu govorim, ne. A minus nam je, kažu, ta obrana, možda još pojačati malo kondiciju i to,
ali kažem, to će doći, znači to ćemo sjediti za Ligu za prvaka, da onda tih 8 utakmica koje imamo još da odigrati, da onda damo maksimum sebe da uđemo u tu drugu ligu. Nositelji igre u ovoj polusezoni bili su kapetan koji je uvijek na visini zadatka, te dva pojačanja koja su momčadi dale dodatnu kvalitetu. Zvonimir Grbavac, lijevo krilo, zadnjih godinu pol dvije nije uopće igrao rukomet. Jednostavno se na fakultetu na kinezologiji došao nam je kao vrhunsko pojačanje i on je stvarno nam pridonio brzini, kontri i realizaciji sa krila. U nekoj fazi napada, čak i obrane, isto pridošlica, ali došao već prošle godine, Ivan Jurić, iskusni igrač, misli će igrao već prvu ligu i drugu ligu sa Maksimir Pastelom, tako da njegovo iskustvo nam jako dobro doprinosi u ekipi, da svojim govorom pokaže greške ili u kojem smjeru ići bolje. Kapitan standard, Jurica Šikoronja, znači on je vođa te ekipe, uvijek kad zagusti on tega da potegne kako u obrani, tako u napadu. Tako da, ajmo reći, njih trojica su nekako obilježila ovu polusezonu. To je čak nije ni polusezona, već smo i prošli 4 kola. To je 4 kola smo ušli u drugi dio sezone. U lakšim utakmicama kojih je spajanjem sa županijskom ligom bilo više nego proteklih godina, priliku su dobivali mlađi igrači. Od mlađih igrača tu valja istaknuti Matiju Rasovića, golmana 2004. godišta, koji ne samo da dobiva priliku, nego nekada zna biti i prvi golman na početku utakmice. Tako da veliku minutažu dobiva Matija, od ostalih Adrian Busak na desnom krilu dobiva svoju minutažu. Pokazuje se da napreduje dobro iz treninga u trening. Eto sad zadnju utakmicu odigrao je svih 60 minuta, može, napravio je ono što je trebao i obrambeno i napadački. Ante Šuker, 2003. godište, znači isto dobiva svoju šansu polako, isto na treninzima dobro radi, tako da sa lijevom krilom, na lijevom krilu ćemo imati još jednog kvalitetnog igrača ako nastavi. Opet još jednog golmana imamo 2004. Filip Pavlović. Sve je stvar treninga i svega i on dobiva priliku, ali eto, zbog škole, malo je daleko u školi u Zaboku, pa onda buđenje u 5 ujutro je tako, pa onda mu je teže doći na trening, večerni trening. Pa onda mi smo stava da ko trenira taj će igrati, tako da tog se i pridržavamo. Od mlađih igrača, mislim da on više nije ni mlad, Erik Sporiš, on je već 2000. godište, tako da nije mlad, ali on je na fakultetu, ali on eto, u ovu ekipu se pokazao jako dobrim igračem u fazi napada. Svjestan je sam da još mora malo popraviti obrambene zadatke, tako da sa njim smo vrlo zadovoljni kad je trebalo pogura, kad nas je bilo dosta ozlijeđenih, onda je poguru ekipu u fazi napada u nekim utakmicama gdje smo onda lagano mogli osvojiti neke bodove, zahvaljujući dosljedci njemu. Kako se sada čini, Zaprešiću će najveći rival u borbi za drugu ligu biti prvoplasirani u skupini A, Dinamo Zagreb. Drugu skupinu pratimo dosta skupinu, još je interesantno, još nije gotovo, još ima puno utakmica isto koje kod nas, ali kod nas je manje više, nam reći, skoro definirano prva, tri, skoro i četvrti klub koji će ići dalje. U ovoj skupini ima i dosta koji mogu ući u prva četiri. Tu se nekako isprofiliralo svih ekipa Dinamo Zagreb, trenutno su izgubili, ajmo reći, kad bi prenosili sada bodove, i jedan bod su trenutno samo izgubili. Tako da, mislim da su one ovako najopasnija ekipa, možda onako i najviše i treniraju i najozbiljniji su. Druge ekipe jesu igrački dobre, a iskusne, ali mislim da u utakmicama koje su igrali oni protiv Dinama, da padaju u fazi završetka utakmice zadnjih 15-10 minuta, gdje pada njihova snaga, a Dinamo ima dugačku klupu, dobre igrače koji imaju snage i onda jednostavno izguraju tu pobjedu na kraju. Dinamo je gubio utakmice, ili to jest nije gubio, nego nerešeno igra utakmice sa slabijim ekipama, gdje su možda uvijek neozbiljno. A onda se možemo i mi toga loviti, ako mislim da će pocijeniti neku ekipu, da ćemo onda mi tu svoje snage pokazati. Proljeće će pokazati, ima još jako puno, znači pola godine još imamo do kraja sezone. Zaprešićkim rukometašima slijedi kratka pauza prije povratka treninzima. Danas završavamo sa ovom polusezonom, to je sa ovom godinom treniranja. 2 tjedna ćemo se dati odmora. Možda toliko ne više zbog igrača, možda više zbog trenera, malo da oni dođu u sebe, da udahnu svježeg zraka, da se odmore, da skupe snagu za nastavak. Bilo je naporno,
ova godina malo nas trenira, trebali smo to sve izvući međusobno, puno utakmica, svake vikend utakmice, tako da dva tjedna je odmora, počinjemo kad je počinje škola 10.1. Još uvijek traju upisi normalno, znači svi su dobro došli, znači da se upišu pogodima volje i želje u rukomet. Eto, prvenstvo počinje 13.1. rukometno prvenstvo Europe za seniore. Hrvatska igra, svi će to gledati naravno preko RTL-a, tako da mislim da onda će onda još veći interes biti djece, ali mi ne lovimo to, nama je interesu da djeca treniraju, da se bave sportom. Da li je to košarka, nogomet, rukomet, bilo koji momčadski sport, pojedinačni sport, ja samo želim da se dijete bavi sportom, pa nek bude zadovoljno s čime god da se bavi. Svoje bivše suigrače posjetio i najbolji izdanak Zaprešićke škole rukometa posljednjih godina, 19-godišnji Jan Kovačec, koji igra u slovenskom Mariboru. Koliko ti znači što si prošao u školu rukometa i koliko ti znači uopće rukomet u životu? Pa eto, ja živim od rukometa i nadam se da ću i dalje moći živjeti od njega. U ovim dvorani sam, znači, sve započeo, točnije u Antunu Augustinčiću, gdje su nam prvo bili treninzi, kasnije smo se preselili tu kad smo malo duže trenirali. Prvi treneri smo bili, znači, Dimitri Tatarinov i Božena, i tu smo počeli s dečkima kojima sam si dan danas dobar. U početku rukomet sam gledao kao hobi, ali kad sam shvatio da mi ide i kad sam dobio poziv u Sloveniju, onda sam shvatio da bi mogao od njega živjeti i kako sad živim u Mariboru od rukometa. Evo ga, sad si trenutno u Mariboru. Koliko minutaža dobivaš, koju poziciju igraš i kvalitete slovenskog? Igram srednjeg vanjskog, minutažu dobivam ovisno o utakmici. Znači, ja sam se dogovorio s njima, pošto sam prvu godinu mladi igrač, znači da dobivam barem 20 minuta. Oni to poštuju, na nekim utakmicama dobivam i više. Sve ovisi o tome kako ide naše srednje i kako se ja pokazujem na treninzima. Zašto isto trener gleda ko je na treninzima dobar, taj će i igrati, naravno. Kako si ti zadovoljan svojom polusezonom? Polusezonom sam zadovoljan, kao sa klubom sam zadovoljan. Trenutno dobro stojimo u ligi, nismo u strahu od ispadanja. Dobili smo zadnju utakmicu, što je trener nagradio da kasnije krećemo sa pripremama. A ja kao ja zadovoljan sam sa polusezonom, jer sam i u ovoj polusezoni dobio svoj prvi poziv za reprezentaciju Hrvatske i mislim da je to svakom igraču najveći san. Evo ga, ajmo sad dotaknuti sada reprezentacije, dobio se poziv u reprezentaciju. Koliko ti to znači, koliko te to tjera da dalje napreduješ u sportu i da se još ono što više baviš? Pa eto, kako sam rekao, to je svakom ko počne ko klinac igrat rukomet, svi gledaju reprezentaciju na televiziji, svima je san da jednog dana zaigraju u toj reprezentaciji. Meni se taj san ostvario, još to nije seniorska reprezentacija, ali juniorska isto odličan prvi korak. Dakle, to me tjera skroz da radim puno više nego što sam radio i da dajem sve od sebe za rukomet i da samo tako nastavim i tako jedno mogu i napredovati. Ako se ne varam, Hrvatska rukometna reprezentacija juniorska igrala finale Europskog prvenstva. Kakvi smo negdje, po finalu bi rekao da smo tu uvijek u vrhu rukometa, tu je negdje procjena budućnosti Hrvatskog rukometa kroz mlade igrače? Pa, Hrvatska ima stvarno dobre mlade igrače i vidim da hrvatski klubovi baš ulažu puno u rukomet, pogotovo za ove mlađe kategorije. Puno djece se bavi rukometom i nadam se da će to tako i ostati. Ispred nas je seniorsko prvenstvo. Kako vidiš Hrvatsku, dokud Hrvatska? Pa ja se nadam da će Hrvatska opravdati svoje ove očekivanja. Ima malo mlađu ekipu što smo vidjeli, ali ja ne sumnjam u njih i nadam se da će ići do kraja. I za kraj, Zaprešić nakon dugo vremena i dugo ciljeva lovi tu negdje drugu ligu. Da li ti je malo drago ipak što tvoj matični klub? Pa naravno da mi je drago. Ja i pratim nekad utakmice ako dođem za vikend, potrudim se da dođem pogledati, jer to su i dečki s kojima sam igrao i neke dečke znam i ovako i stvarno vesel sam zbog toga što ulazi u drugu ligu i nadam se da će uspjeti. Zaprešićani će svoj pohod na osvajanje lige nastaviti 29. siječnja kada otvaraju proljetni dio sezone domaćom utakmicom protiv Maksimir Pastele. Sava iz Strmca vodeća je momčad 4. nogometne lige središte skupine B nakon polovice prvenstva.
Kako bi saznali što stoji iza ovog uspjeha, uputili smo se na stadion Lazina, gdje nas je dočekao trener Dražen Bobinac. Malo tko bi se na početku sezone u četvrtoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Središte kladio da će se na vrhu tablice nakon jesenskog dijela nalaziti Sava i Strmca. Pogotovo je ovaj uspjeh neočekivan kad se uzme u obzir da je Sava prošlu godinu završila pri dnu poretka, a momčad je na kraju sezone napustila većina igrača. S obzirom kako smo se skupljali, pošto nas nije baš bio neki veliki broj, uspjeli smo u ovim pripremama skupiti 19 igrača, krenuti u pripreme, kvalitetno raditi. Na kraju evo, to se pokazalo vrlo dobrim i zauzeli smo prvo mjesto. Evo, recite, na kraju prošle sezone Sava je loše stajala, evo još su se i je dosta igrača otišlo, evo, kako ste to uspjeli skupiti igrač? Malo nam opišite, evo, gdje se desio taj prevrat i evo. Pa prevrat je bio zapravo na kraju prošle sezone, kad smo sjeli, kak se veli, malo za stol i uprava i ja porazgovarali šta ćemo dalje, jer praktički mi smo poslije te sezone ostali još bez jedno 5-6 igrača koji su nas napustili. Uprava je bila zadovoljna s mojim radom i kakva je bila atmosfera u svlačionicu i sjeli smo i počeli smo pričati šta ćemo dalje. Pošto nas je ostalo jedno 7-8, znači to nije bila nekakva bajna slika. Međutim, ja sam vjerovao da ja mogu par igrača dovesti iz Zagreba, par igrača ovdje iz okolice, tu se dosta i sam klub angažirao i uspjeli smo skupiti ih jedno 7-8 igrača koji su došli praktički iz kluba koji sam ja prije trenirao nek sam došao ovdje u Strmec i to se pokazalo kao pun pogodak. Da budem iskren, na početku uprava bila isto malo skeptična, ja sam rekao da ako dođu ti igrači da će se mi sigurno boriti za vrh tablice. Oni su to malo prihvatili onak s nekakvim nesigurnošću, ajmo reći, ali evo, pokazalo se da smo bili u pravu i moram pohvaliti praktički upravu jer su stvarno doveli te igrače koje sam ja tražio i sve ispalo u najboljem redu. Najviše igrača stiglo je iz bivšeg kluba koji je vodio Dražen Bobinac, Ravnica. Njih sam trenirao praktički 3,5, skoro 4 godine. Imali smo dobre uspjehe praktički iz druge Zagrebačke lige, smo došli na prag treće lige, što su oni, evo ja im ovim putem čestitam, i ostvarili, ušli su u treći rang. To su igrači kojima sam ja vjerovao, zapravo koje sam polako stvarao u Ravnicama i znao sam ako uspijem njih dovesti ovdje, kakav su karakter, kakav imaju mentalitet i da sigurno mogu dignuti nivo treninga i stepenicu više. Sava je u polusezoni imala 2 poraza, ali su u ostalih 13 utakmica svaki put osjetili slast pobjede. Prva pratnja na tablici su Samobor koji ima 3 boda manje, Zelina zaostaje 5, a Tigar iz Rakitja 7 bodova. Znači, mi igramo praktički utakmicu po utakmicu. Ovdje je malo tenzija kad se igra protiv susjeda. Praktički imamo dosta klubova što su nam, ajmo reći, u susjedstvu od Svete Nedelje, Samobora, Topke, Restinec, tu je i Stuprik nedaleko i normalno da te utakmice su malo žešće i to da veći je naboj. Ja kao trener to na to ne gledam tako. Meni je svaka utakmica bitna, bilo s kime da igramo. Te utakmice što smo izgubili, to je bilo evo, protiv Moslavine, to je bilo drugo kolo, ako se ne varam, gdje smo isto dobro igrali, čak smo i poveli, ali na kraj smo izgubili. Utakmica protiv Svete Nedelje, možda i najlošija utakmica, mislim da je tu dosta krivice imam ja jer nisam uspio, kako se veli, ekipu prizemljiti, bilo je previše tu nekakvih emocija, dokazivanja i protivnik je to iskoristio i dobio je. Nakon toga smo napravili praktički niz, 7-8 utakmica za redom što smo pobijedili. Tu smo zapravo pokazali da smo ozbiljan kandidat za prvo mjesto. Prva pratnja su i tu ti susjedi, Samobor, Tigar, malo dalja Zelina. Evo, kako vidite nastavak sezone i šanse tih klubova da vas ugrozi? Pa praktički od početka kad je prvenstvo počelo, nekako smo te 4 momčadi su se, ajmo reći, izdvojili. Mislim, tu je bilo na početku i Moslavina, koja mislim da sad ipak malo ima preveliku zaostatak za nama.
Ja sam rekao da između ove četiri momčadi će se sigurno tražiti prvak. Mi smo tu ono, kako ja kažem, igramo utakmicu po utakmicu. Ne smijemo zaboraviti da ipak to je Samobor, jedan grad koji stoji iza njega. Sveta Nedelja, Zelina, koji imaju infrastrukturu i sve, mi tu praktički evo, nešto radimo. Ja sam trener koji hoće biti prvi. Ja sam rekao da ja ću pripremati ekipu tak da budemo prvi, a na kraju ćemo vidjeti kakav je zapravo stav kluba. Jer mi imamo uvjete za viši rang, financijski, jel se to može ovoga pokriti ti troškovi, nećemo se zaletavati ono baš da idemo, moramo ići nedjelja ako klub posjeti da jednostavno to ne može pratiti. U redovima Save nijedan Sestrilac nije posebno iskazao, ali zato su veoma ujednačeni. Pejović Beriša zabio je 10, Mršić 8, Držić i Moštak po 7, dok je Grofelnik 5 puta pogađao mrežu. Je, u principu ekipa je najbitnija. Mi tak radimo, treniramo, znači da je ekipa na prvom mjestu i onda svaku utakmicu ekipa izbaci jednog, dva pojedinca. Tu, evo, sami ste rekli, imamo 4-5 igrača što je zabilo, ne znam, od 7 do 10 golova i tako da po meni je to puno bitnije nego da imamo jednog strelca pa da zabije 20 golova, a kad njega nema pa da imamo problem realizacije. Pored pojačanja u sastavu Strmca, velik dio je domaćih i igrača iz omladinskog pogona. Praktički to isto polako ide sad malo na bolje. Počelo se malo bolje i raditi. U principu falili su nam nekakvi uvjeti. Evo sad vidite da smo to isto dobili, taj teren umjetnom travom i sad je malo lakše. U principu mi kad pogledamo smo možda jedna i od mlađih momčadi, nama je prosjek prve momčadi negdje oko 22 godine. U prvoj momčadi imamo jedno 4-5 igrača koji su zapravo ponikli u školi Strmca, tako da mislim da ima prostora i budućnosti da svake godine barem jedan, dva igrača iz kadeta i juniora da dođe u prvu momčad. Dobri rezultati vratili su pozitivno ozračje u klubu i oko njega. Zadnjih jedno dvije godine, tri nisu baš bili nekakvi sjajni rezultati, igrači su dosta, kad se tog tiče, pali. Ali kad su osjetili, evo sad taj nekakav niz, 3-4 pobjeda, pa 5-6 pobjeda, onda se to sve okrenulo i zapravo vidi se da su oni dalje gladni tih pobjeda i u krajnjoj liniji cijela atmosfera oko kluba je fenomenalna. Znači od same slačionice, uprave, ne smijem zaboraviti navijače, oni svaku utakmicu praktički oko 300-njak ljudi je na utakmicama, tako da praktički cijelo mjesto živi za ovaj klub. To me kad sam došao ovdje zapravo dosta iznenadilo, pošto smo se borili za opstanak i to, ali nisu nas napustili. Znači, mi praktički idemo u Zelinu, dođe 30, 40, 50 ljudi na utakmicu. Evo, ovu sezonu smo igrali Topusko, dolje Glina, Banovac, znači što nije baš ni tako blizu i to, međutim, oni su, kako se kaže, vjerni, stvarno nas prate i velim ovim putem bih htio zahvaliti na tome. Pripreme započinju 15. siječnja. Moram naglasiti da smo mi praktički do prošlog tjedna, znači, trenirali tri puta tjedno jer dosta je velika pauza. Prvenstvo nam počinje tek u trećem mjesecu, mislim da prvi vikend u trećem mjesecu. To je bilo na ono više dobrotvornoj vazi ko hoće, međutim svi su se odazvali, tri puta tjedno dolazili ovdje da treniramo. U petak smo imali taj mali tu Damjenak, uprava, članovi iz naših navijačkih skupina, malo smo se podružili. Što se tiče nekakvih dovođenja, to ćemo vidjeti. Na tome radimo, možda da 2-3 igrača dovedemo, jer nas nema baš nešto ni brojčano. Nas je još uvijek 19 igrača, što se pokazalo pred kraj prvenstva. Jedna, dvije ozljede, kartoni, praktički nismo imali ni za popuniti klupu, pa ćemo probati, sad imamo tih nekakvih mjesec dana, da dovedemo još kojeg igrača. Ne bih htjeli dovoditi igrače, kako se kaže, samo da popunimo, da je to brojčano stanje, pa da nas ima 20-ak, nego ako se ukaže prilika za nekog iskusnog, može biti mlađi koji je voljan raditi, trenirati, sigurno ćemo dovesti. Bobinac je istaknuo i preveliku pauzu u zimskom dijelu sezone, jer će na prvu prvenstvenu utakmicu trebati čekati do ožujka. No nigdje im se ne žuri, naslov neće pobjeći, pogotovo ako Strmčani nastave pružati igre kakve su viđene jesenas.
Dragi gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg Zicera. Do iduće emisije ostanite nam aktivni i pratite i dalje program Televizije Zapad. S vama smo ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav!